startala prva skupina, 60 metara, utrka izvan konkurencije, gdje je u stanci 5 trčala Tihana Kovač. Gledamo drugu skupinu, mladih trkačica, ćemo se da je ovdje gledala pobjedu staza 15, to je Iva Jović, članica Ustrica. Ušli smo start, da vidimo ovdje koja će biti najbrža. Valentina Kravanić, staza. Pustite se sastave, vidjet ćemo koje najbrže išao iz bloka, ovdje izjednačena borba, tu su trčale